Dobar dan. Danas se u virtualnom stolu HNS-a bavimo nelikvidnošću, odnosno svim neplaćenim računima među tvrtkama u godinu dana. Vratimo se malo u prošlost. 99. je godina, HDZ je već 10 godina na vlasti i godina završava sa 26,5 milijardi kuna neplaćenih računa. 2000. Hrvatska dobiva novu vladu u kojoj HNS ima vrlo važnu ulogu. I samo u toj jednoj godini nelikvidnost pada na 20,2 milijarde kuna. 2001. završili smo na 17,4 milijarde kuna nelikvidnosti, a 2002. na 14,2 milijarde. 2003. godina u Hrvatskoj je završila sa 12,8 milijardi kuna neplaćenih računa, s time da je u to vrijeme država platila sve svoje dugove i nije više generator nelikvidnosti. Nažalost, te godine u Hrvatskoj se opet događa promjena vlasti, dolazi HDZ i nastavlja sa svojom starom politikom, te nelikvidnost raste pod nebesa da bi 2010. godina završila sa 28,9 milijardi kuna neplaćenih računa. To je najviše ikada u hrvatskoj povijesti. Međutim, Hrvatsku opet čeka promjena. Hrvatska će dobiti novu vladu u kojoj će i HNS imati važnu ulogu i nelikvidnost će opet biti riješena.